Gledao sam film Roza i kameni trop. U kinu sam gledala film Roza i kameni trop. Film mi se svidio zato što je pozitivan. Film mi se svidio zato što me uči o upornosti, hrabrosti i dobroti. Film mi se svidio zato što je bio iskren i smiješan. Film mi se svidio zato jer je bio jako zabavan. Posebno mi se svidjelo kad je Roza sa svojim čarobnim štapićem otvorila latice cvjetova. Meni je bilo smiješno dok se sova zabušila u drvo. Usredno mi se sviđalo dok je vještica dala Rozi ogledalo da spasi prijatelja. Meni se svidjela dok su se prvi put Roza i Svilena prvi put upoznale. Upornost i hrabrost uvijek pobjeđuju prepreke u životu. Hrabrost je najsnažnija. Ne isplati se biti loš jer će ti se loše vratiti. Prijateljstvo pobjeđuje zlo. Upornost pobjeđuje sve strahove. Pomaži drugima jer će ti se dobro uvijek vratiti. Pogledajte film jer je odličan. Film je zanimljiv, smiješan, poučan i zabavan. Čitajte bajke jer su bajke poučne i nikad nisu dosadne. Čitajte bajke jer smiruju. Da, ja se slažem s time. Čitaj bajke jer ćeš se bolje osjećati. Čitajte nam bajke da bolje zaspimo. Čitajte djecu bajke jer su bajke zanimljive i nikad ne lažu. Bajke su posebne jer od njih sam pametniji. Čitajte mi bajke zato što bajke pokreću maštu.